financiranja
kojem učivaras dupiranje bez plaćanja školarine koje se uobičajeno pogrešno zove besplatnim studiranjem. Možemo li to, dakle, kao prvi, da tako kažemo, metodički dio prihvatiti da se na prvom sastanku bavimo ovim općim načelnim pitanjima našeg rada i onda dogovora o tempu rada, o tom u kojem ćemo postupkom krenuti, da li prvo ovim konkretnim pitanjima studiranja bez školarine ili načelnim pitanjima zakona itd. Dakle, da to pokušamo uzeti kao prvi dio sastanka, jer to prihvatimo. Dakle, nešto što je bilo nulta točka prije dnevnog reda, recimo. Onda možemo izmijeniti redoslijed kako da, jer to prihvatimo. Drugo pitanje, ovdje imamo petero kolega koji su, kolegica, proste, koji zastupaju plenum studentica, studenta i drugih građana koji su kupljeni na Filozofskom fakultetu i koji su zatražili da im se omogući nazočnost na sastanku. Moj odgovor je bio, koji jedini može biti, da o tomu odlučuje povjerenstvo, dakle, smatra li povjerenstvo, ima li o tomu mišljenje da treba kolegicama i kolegama omogućiti nazočnost ili ih zamoliti da dođu na drugi dio gdje ćemo imati nekakve zaključke, ako do njih dođemo, to je stvar prijedloga, pa molim da se javi za reč o nekom ima tomu neko mišljenje. Ja osobno nemam ništa protiv da sastanak bude javan. Dobro. Dalje? Slažem se. Ja se slažem zato što smatram da moramo transparentno raditi i da je to i za javnost. Međutim, postavlja se pitanje snimanja sastanka, jesmo li svi tu suglasni. To je drugo pitanje, to bi na drugo pitanje. Dakle, nema protiv tomu da kolegice i kolege budu nazočni. Uz jednu napomenu, mi tu činimo jedan prekršaj, dajemo privilegiju onima koji su zabrali. Da smo to znali, mi bismo zapravo trebali obavijestiti druge eventualne predstavnike inicijative da također dođu. Ali kad su sad kolegice i kolege tu, mi smo prihvatili to načelo da radimo javno. Drugo pitanje je, prihvaćamo li snimanje sastanka? Po mojem sudu, to je oko tradicije ono što smo još prihvatili kao moj uvodni prijedlog, da radimo na način bez zapisnika, dakle način koji je toliko neformalno, koliko je spravljeno nekakve metode rada, pa ako smatramo da nam ne treba zapisnik, onda nam ne treba ni snimanje. Dakle, mi bismo onda mogli dogovoriti zaključak da prihvaćamo nazočnost kolegice kolega, ali da tražimo da se snimanje ne provede, barem ne snimanje koje možemo vidjeti. Za ova druga snimanja nismo nadležni, pa njima nećemo i govoriti. Možemo li to prihvatiti? Ok, molimo dakle kolegicu da iskopi. Hvala. Mogu ja sam reći? Dobre volje ili loše? Dobro, što bolje sam mislio. Možete da prihvatiti. Bolje tamo. Ja mislim da jesu, kako da. Danas smo održali prvi sastanak novog povjerenstva za izradu zakonskog okvira promjenu visokog obrazovanja. Na sastanku su bili nazočni predstavnici, predstavnice studenata i nastavnika svih hrvatskih sveučilišta. Dogovorili smo da će se rad naravno nastaviti. Danas smo na prvom sastanku dogovorili sljedeće načelo, da prihvaćamo načelo studiranja bez plaćanja školarina za studente prije diplomskog, dakle preddiplomskog i diplomskog studija. Ostavili smo doktorski, odnosno poslijediplomski studij za narednu raspravu. Dogovorili smo da uvjet za to treba biti udovoljavanje semestralnim uvjetima kako su odredile pojedine sastavnice, odnosno pojedine sveučilišta, drugim riječima.